Gradsko vijeće Novske održalo je još jednu sjednicu na kojoj se pred vijećnicima našao još jedan rebalans gradskog proračuna, i to treći u ovoj godini. Njime je proračun povećan za 25 milijuna kuna. Povećanje iznosi 23%, ukupan plan proračuna je 121 milijun 367 tisuća kuna. Pročelnica Vitković istaknula je kako je glavni razlog tih izmjena uvrštavanje u proračun nove investicije, a to je obnova starog hotela Knop. Završetkom faze A u projektu klastera kulture, ovim izmjenama i dopunama planiraju se sredstva za nastavak investicijskog ulaganja na spomenutom objektu. Sredstva za nastavak ulaganja osiguravaju se kreditnim sredstvima. Naime, Novska se za realizaciju te investicije planira kreditno zadužiti, i to maksimalno do 25 milijuna kuna. Mi smo prije nekih mjesec i pol dana, nakon polugodišnjeg natezanja i dogovaranja sa Ministarstvom kulture, uspjeli dobiti potvrdu glavnog projekta, ishoditi građevinsku dozvolu za rekonstrukciju i obnovu hotela Knop pod nazivom Klaster kulture na temeljima povijesne baštine grada Novske. Gradonačelnik Piletić ponovio je kako je ta zgrada, koja se nalazi u gotovo samom centru Novske, već desetljećima zapravo mini deponija, te je želja sadašnjeg vodstva grada da se toj zgradi vrati nekadašnji sjaj. Mi dokumentaciju napokon kompletnu imamo, ali do 2021. do novog programskog razdoblja Europske unije, dakle dok ne stupi na snagu novi proračun Europske unije, mi nemamo više sredstava iz europskih fondova za financiranje i sufinanciranje projekata u kulturi. To je razlog zašto će Novska tu investiciju početi realizirati novcem od kreditnog zaduženja. No kako budu dostupni natječaji iz drugih izvora financiranja, novac za investiciju povlačit će se od njih, pojasnio je gradonačelnik Piletić. Za tu investiciju dobivena je podrška gotovo svih stranaka u vijeću. Naime, osim vijećnika DLS-a Žana Žafrana, koji je jedini od DLS-ovih vijećnika nazočio ovoj sjednici, svi su drugi podržali treći rebalans. Čak i vijećnici SDP-a, koji su kod donošenja proračuna bili suzdržani. Ova treća izmjena, ovo je ciljana, ja bih rekao, naravno, i izmjena, planirana itekako, je dobrodošla. Mi ćemo ju podržati. Recimo još kako se gradonačelnik Novske na početku sjednice osvrnuo na netom provedene izbore za vijeće mjesnih odbora na području grada Novske, koji su održani istog dana kada i izbori za Europski parlament. Pokazalo se opravdanim i učinkovitim ta naša odluka, jer nikad veća izlaznost nije bila. Dakle, spojili smo i europske izbore i mjesne izbore u odnosu na protekle europske izbore 6%, veća izlaznost, a za vijeća mjesnih odbora i 10%. Piletić je čestitao svima koji su izabrani u vijeće mjesnih odbora, te izrazio spremnost da zajednički realiziraju sve projekte na dobrobit stanovnika svih 17 novljanskih naselja. I ove godine Split obilježava Dane hrvatskih branitelja grada Splita. Bogati program u sklopu proslave započeo je danas. Uistinu sam ponosan da je ovoliko ljudi danas s nama i drago mi je da smo za nedjelju pripremili program koji je trebao danas biti, kojim smo se trebali prisjetiti ne samo naših branitelja koji su dali svoj život, svih umrlih branitelja, nego se prisjećamo i pravog dana državnosti. Mi smo, i kao što znate, i jutros na braniteljskom grobu na Centralnom križu se prisjetili oni koji su najslužniji za stvaranje hrvatske domovine, a to su poginuli hrvatski branitelji. Nadam se i njihove obitelji, nemojmo nikad zaboraviti obitelji poginulih hrvatskih branitelja, pogotovo one obitelji koji ne znaju gdje su njihovi poginuli, odnosno gdje su njihovi najmiliji, koji nemaju gdje zapaliti svijeću. Oni su u našim mislima uvijek i njih se uvijek moramo prisjetiti s pijetetom i na njih uvijek moramo misliti, ali ne samo misliti, nego moramo i učiniti sve što je u našoj moći da se dođe do posmrtnih ostataka, da bi ovaj dan i njima bio svečan, eto koliko je to moguće reći, svečan, odnosno da bi bio dostojanstven u svakom slučaju. Upravo današnji dan mnogi smatraju pravim danom državnosti i zalažu se da 30. svibnja ponovno to i bude. Ponosan sam što godinama to ističem, poput Katona starijeg, koji stalno ponavlja i evo, događa se, vjerujem da ćemo već sljedeće godine današnji dan ponovno slaviti i kao dan državnosti, jedini dan državnosti. Imam pravo to kazati. Jedan sam od rijetkih aktivnih političara koji su te 1990. bili u tom prvom sazivu Hrvatskog sabora, prvom je demokratski izabranom sazivu tog sabora, i svo vrijeme tvrdim, donosio sam odluke i o Ustavu
i o razdruženju 25. lipnja i 8. listopada, tvrdim, i imam pravo to ponoviti, tvrdim da je jedini dan državnosti koji je prirastao ljudima u srcu tu u domovini i u inozemstvu i Bosni i Hercegovini upravo ovaj 30. svibnja. Činjenica je, svjesni smo svi toga da pokušajem izmjene, odnosno izmjenom zakona o državnim blagdanima, praznicima, se pokušalo u biti utjecati na kolektivnu svijest hrvatskog naroda. Međutim, kao što svi svjedočimo i sve ankete pokazuju da jednostavno nije uspjelo. Sam Škegro je priznao da je pogriješio sa svojim prijedlogom u izmjenama i jasno da mi ne samo očekujemo, nego vjerujemo da će se dogodine na današnji dan slavi dan državnosti. Da nije bilo prvog hrvatskog predsjednika i branitelja, mi ne bi imali Hrvatsku, ali nije svejedno kakva je, započeo je gradonačelnik Bandić svoj govor nakon polaganja vijenaca u povodu obilježavanja Dana branitelja grada Zagreba na groblju Mirogoj. U svom govoru gradonačelnik se osvrnuo na časnu i ponosnu hrvatsku povijest, ali je uputio i kritike na sadašnju, ne baš časnu i pozitivnu situaciju u Hrvatskoj. Branitelji su se borili za više ljudi u Hrvatskoj, a ne da idu vani. Za živu demografsku sliku Hrvatske u kojoj treba bilježiti trend rasta stanovništva kao u gradu Zagrebu, nažalost to ne čini. Branitelji su se više borili za više znanja i obrazovanja u Hrvatskoj, nažalost to Hrvatska ne čini. Branitelji su sanjali hrvatsku solidarnost i socijalne pravde koje nema i branitelji su sanjali rad i siguran posao, a ne bijeg preko granicu. Sve to zajedno nije još napravljeno. I zato ne smijemo odustati i te ideale za koje su oni položili svoje živote na oltar domovine ne smijemo iznevjeriti. Vijenci su položeni na grobu prvog hrvatskog predsjednika, prvog hrvatskog ministra obrane, na središnjem križu u Aleji branitelja, na spomen obilježju Glasu hrvatske žrtve, Zidu boli, te zajedničkoj grobnici za neidentificirane žrtve Domovinskog rata, Kenotaf krematori. Izaslanstvo grada predvođeno gradonačelnikom prisustvovalo je svetoj misi za poginule, zatočene, nestale i umrle hrvatske branitelje u crkvi Svetog Marka. Gradonačelnik je poručio da treba još jače i još odlučnije raditi na temeljnim vrijednostima Hrvatske, jer Hrvatske nema bez njenih ljudi, rada i znanja. Otvorena je Shift konferencija, developeri i svi IT-evci dolaze na svoje. Čak 1500 sudionika posjetit će dvodnevni program prepun zanimljivih predavanja i workshopova. Organizatori ne kriju zadovoljstvo. Apsolutno predavači iz najvećih firmi svijeta dolaze na našu Shift konferenciju bez da ih pozovemo, odnosno oni sami dolaze do nas i htjeli bi predstavljati ovdje. Tako da smo sigurno stavili Split na karti IT eventa, ako ništa. IT kao najbrže rastuća gospodarska grana nudi gradu Splitu i županiji veliki potencijal za investicije, a daljnje ulaganje u mlade kadrove od iznimne je važnosti. Naime, nikad veća potražnja vlada za radnom snagom u ovom sektoru. Ono što mi želimo naglasiti posebno i podržavati, sve one ljude koji imaju entuzijazam baveći se ovim, zbog toga imamo i programe i PIX, ali naglasit ću EDIT, i danas i ovdje na ovoj konferenciji i na drugim konferencijama će se predstaviti i ljudi koji su mladi ljudi srednjoškolci koji su odradili fantastične stvari kroz EDIT program, osigurali sebi, reći ću tako, na tržištu rada gospodarstvo kroz IT sektor dominantnu poziciju. Brojni svjetski poznati predavači upoznat će se sa sudionicima i u neformalnom druženju, ali i prenijeti im najnovija saznanja i trendove u području developmenta, što Shift svakako čini drugačijim. Naime, imate dosta veće konferencije na svijetu od nas, ali na tim konferencijama ljudi ne mogu poznati te govornike jer su govornici odvojeni kao nekakvi celebrity i iz tog razloga dosta stranaca dođe kod nas upravo na konferenciji zato što ljudi nisu sakriveni, odnosno predavači nisu sakriveni nego tu šetaju među nama. Župan je najavio kako će ministar Pavić 2020. godine za vrijeme predsjedanja Hrvatska EU centar Europe biti Splitsko-dalmatinska županija. Od trenutka kada Hrvatska počne predsjedati Europsku uniju 1.1.2020. organizirati jednu konferenciju ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji za cijelu Europsku zajednicu, za cijelu Europsku uniju. To nam je posebno zadovoljstvo, to nas veseli, bit ćemo mu velika potpora u tome jer na taj način etabliramo i sebe u onome što mi želimo. Najveća je ovo konferencija u jugoistočnoj Europi, a koliki je značaj iste, govori podatak da se predavači sami javljaju, a među sudionicima se uvijek traži karta više.
Kvalitetan sveučilišni nastavnički kadar, kvalitetni studenti, ali i rad u energetski obnovljenoj zgradi odsjeka Učiteljskog fakulteta u Petrinji, koji je prvi fakultet sveučilišta u Zagrebu koji je povukao sredstva Europske unije za energetsku obnovu, ono je što danas obilježava ovaj fakultet. Učiteljski fakultet broji 2760 studenata, 198 zaposlenih, radimo na tri lokacije. Naš odsjek, najstarija učiteljska visokoškolska škola u ulici Hrvatskoj, te upravo dolazi ovdje. To je naš odsjek u Čakovcu i naša središnjica u Zagrebu. Ovaj fakultet ima tri izbora. Kad nastupi na sveučilište Festa Coralis, onda zapravo se postavlja pitanje jesu li to studenti i mučitelji. Kvaliteta ove ustanove, poglavito njenih profesora, pridonosi velikom zanimanju za učiteljski studij, razredne nastave ili studij predškolskog odgoja. Uz ponos što je tako, tu je i ogorčenje zbog odnosa prema učiteljima. Ali sam tužan danas zato što se prema učiteljstvu u Republici Hrvatskoj govori na maćehinski način. Vi znate da smo mi prije nekoliko mjeseci pokrenuli okrugli stol, jer gled čuda, kurikularna reforma se provodi mimo učiteljskih fakulteta Republike Hrvatske. Kad Amerikanci šalju 86. Christy McAuliffe u svemir Challenger iz pijateta da stave naglasak na učiteljstvo, zašto je važno ono što je najvažnije za naciju, šalje učitelja, apropo svemirske industrije. A gled čuda, naš Jan Poličar šalje naše prosvjetne djelatnike, šalje u slobodno vrijeme da rade kao sobarice. Sram ga bilo. Svečanosti u Petrinji nazočio je i sisačko-moslavački župan Ivo Žinić, koji se osvrnuo na značaj ove visokoškolske ustanove, jedna od dvije na području županije s kojom županija ima dobru suradnju. Danas imamo super obnovljenu ovu zgradu, energetski obnovljenu, i dalje ćemo pomagati da se, evo kao što je rekao prodekan, i unutarnji prostor oplemeni, da bude još kvalitetniji, da studenti imaju kvalitetnije uvjete za rad, da imaju i evo, kroz studentski centar, kroz taj dnevni boravak, ali i kroz budući projekt koji ponovno spominjemo ovdje, izgradnja studentskog centra. Evo, u završnoj fazi je odabir projektanta koji projektira budući studentski dom ovdje u Petrinji. Želja županije je dovesti još koji studij u Sisačko-moslavačku županiju, kako studenti s ovih prostora ne bi morali odlaziti u druge gradove. U ozračju Muzeja grada Kaštela upriličeno je predstavljanje knjige autorice Renate Dobrić naziva I dok je srca, bit će i Kroacije. Prigodnim uvodom istaknuto je kako je preduvjet opstanka naroda uz jezik, obitelj i domovina. U današnje vrijeme se ne trebamo boriti protiv agresora, nego protiv agresije zla. I nije u pitanju samo zlo koje stalno pokušava zatrovati ovo sveto hrvatsko tlo i slobodnu nam domovinu, već i čovječanstvo. Mislim da je najveći, ako ne i presudni razlog pisanja naše autorice, razotkrivanje zla i borba za istinu. Preduvjet postojanja i opstanka hrvatskog naroda je jezik, povijesno nasljeđe i tradicija, isticanje i očuvanje univerzalnih ljudskih vrijednosti, kao što su obitelj, vjera i domoljublje. Autorica je zahvalila na velikoj potpori i lijepim riječima, ali je otkrila što ju je potaknulo na pisanje ovog dijela, u kojem su između ostalog Kaštela glavni motiv, ali i inspiracija. Mislim da smo svi mi male mrvice na ovome svitu i nikad niko ne zna što ga čeka sutra. I hvala vam na prekrasne riječi. Znači, sve te monodrame tiču se moga sučurca, ovoga najljepšega podneblja na svitu, što kažem, dragi Bog je nama dao dio zemlje kojega je mislio ostavi sebi, a eto da ga je nama Hrvatima, pogotovo nama Kaštelanima. I evo mogu dragom Bogu zahvaliti što živim i što mogu stvarati i što mogu sjesti kraj mora i gledati nebo, kamen, more i normalno da eto nekako mogu reći inspiracija samo navire, jer kako može nekom inspiracija ne navirati u Kaštelima, kad je to jednostavno ambijent gdje čovjek mora biti kreativan. Za prvu monodramu Dok je srca, bit će i Kroacije, autorica je primila nagradu te poručila kako nema odustajanja.
Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu može se pohvaliti da su ovu kazališnu sezonu završili s čak 95% posjećenosti, što je po postotku rekord u povijesti središnje nacionalne kuće, ali i u samom europskom vrhu. A ta brojka mogla bi se uskoro i povećati jer su u novoj kazališnoj sezoni najavili bogat program na području drame, baleta i opere. U operi su tri velika doista operna djela koja se dugo nisu izvodila kod nas, Madame Butterfly, u koprodukciji sa Arena di Verona, zatim je Lucia de Lammermoor u režiji Piera Luigia Pizzi, jednog najvećih talijanskih redatelja. Zatim je tu naša koprodukcija s operom Comique Fantasio, Offenbachov, i još je koprodukcija sa slavnim velikim nizozemskim redateljom i svjetskim redateljom Ivo van Hovel, Smrt u Veneciji. Ansambl baleta proživljava svoje zlatno doba, a u novoj sezoni predstavit će publici dva premijerna naslova, Orešar i Ponos i predrasude. Imamo dvije poslastice za sljedeću sezonu i to dva, ja bih rekao, konglomerata. Prvi je Orešar, o njemu ne trebamo previše diskutirati jer on je opće poznati naslov ne samo u Hrvatskoj nego i u svijetu. I sljedeće sezone Leo Mujić nam se vraća i to mi je jako drago. Ovaj put će napraviti Ponos i predrasude od Jane Austen. Ravnatelj drame Ivica Buljan predstavio je program koji će u sljedećoj sezoni producirati čak 7 novih naslova. Prije svega predstava Bobe Jelčića prema Tri sestre Antona Pavlovića Čehova. Drugi razvojni projekt je Antigona Slavoja Žižeka, nastala u suradnji sa Filozofskim teatrom. Na velikoj pozornici premijeru tradicionalnu za dramu 30. prosinca, ovaj put umjesto domaće praizvedbe, dali smo mladom redatelju Igoru Vuku Torbici, koji prvi put režira u HNK, adaptaciju Idiota Fjodora Mihajlovića Dostojevskog. Nakon toga režirat će Dalibor Matanić, filmski redatelj, ali i kazališni, i to adaptaciju Isherwoodovog romana Zbogom Berlinu. Na koncu, na velikoj sceni, ja ću režirati Murakamijev roman Kafka na žalu. Od domaćih autora, mladi autor Ivan Pejnović će na maloj pozornici predstaviti dramu Znaš li tko sam ja? A osim najavljenih premijera, također se nastavlja i suradnja s Hrvatskim narodnim kazalištem Maribor i Ljubljana, a po prvi puta će u ovih 30 godina gostovati i Narodno pozorište iz Beograda sa gospođom ministarkom. Hrvatska nogometna reprezentacija uljepšat će proslavu 100. rođendana nogometnog kluba Omiš. Omiš slavi 100 godina kluba i dobili smo poziv, mi smo ga sa veseljem prihvatili, tu je naš Ivan Peršić, tu je bilo još igrača Križanec koji su igrali tu u Omišu. Meni je ta utakmica trebala jedna da se malo više prije skupimo, prije nađemo, jer kraj prvenstva je tako da svaki dan nam znači jako puno. Veseli me pa smo ovdje, zaista se veselim toj utakmici, užitku, prazniku nogometa ovdje u Omišu, u Splitu, u Dalmaciji, da svi skupa uživamo, da sve bude kako treba i da bude lijepo vrijeme, nadam se da će biti kiše, da mogu svi doći sutra na trening i veseli me ta i djeca koja će doći da se vratio malo na ljeto od prošle godine. Nastup svjetskih viceprvaka u Mišu uvertira je u kvalifikacijski ciklus za Euro, odnosno priprema za utakmicu protiv Velsa u Osijeku 8. lipnja. Počinju pripreme za Vels. Pred nama je 7-8 dana rada, treninga, da pokušamo napraviti najbolje što je moguće do te utakmice, koja zaista za nas jako puno znači, iznimno bitna, zahtjevna jer dolazi u jedno nezgodno vrijeme na kraju prvenstva i dolazi u jednom nezgodnom terminu, međutim kako nama tako i njima. Htio bih se zahvaliti na početku navijačima u Osijeku, u Hrvatskoj, u Slavoniji, koji su u roku 2 dana napunili stadion. Dakle, imat ćemo sjajnu podršku. U susretu protiv Velsa Hrvatska mora ići na pobjedu. Prostora za kalkulacije više nema. Pa mi nakon Mađara nemamo puno izbora. Izgubili smo 3 boda, tako da ovo nam dolazi u nezgodno vrijeme, baš zbog toga termina, kraj prvenstva je ono što još mene više malo muči, to je termin utakmice u 15 sati, ako bude vruće, 7-8 dana bit će jako, jako nezgodno. Sjete samo Senegala prije godinu dana u Osijeku. Za ovu akciju vatreni su gotovo kompletni. Dakle, nema Rakitića i neće biti Kovačića i Lovrena koji imaju svoje obveze, koji imaju svoje utakmice. Kovač se priključuje drugoga, Lovren 4. u Rijeci. To, ali za Omiš su svi ostali na raspolaganju? Tu su, pa evo, vidjet ćemo kako je stanje ovih dan. Doće danas svi se priključiti i vidjet ćemo sutra cijelo stanje. Nadam se da budu svi okej. Okay. U zadnji tren za ovu akciju otpao je Ante Rebić zbog ozljede koljena. Susret Hrvatske u Mišu na rasporedu je sutra s početkom u 15 sati.
prije nekoliko dana u Americi u ringu, a sada potpuno svjež u svom Zagrebu na prijemu kod gradonačelnika. Jer ti si dijete ovoga grada, koji je rođen u ovom gradu, koji živi u ovom gradu, koji je realizirao sebe u ovom gradu i stavio na kartu, svjetsku kartu, super teškaša, među najboljima na svijetu. 20-godišnji Filip Hrgović nakon samo jedne minute nokautirao je američkog boksača Gregory Corbina. Bio je to njegov 6. nokaut i 8. pobjeda u 8 mečeva. Bilo jako dobro, mislim da nije moglo proći bolje. Pa već u prvoj minuti, mislim da sam predstavio Hrvatsku na jako lijep način u svom američkom debiju. I veselim se sljedećim mečevima u Americi. Penjanje po ljestvici prema vrhu svjetskog boksa nastavit će krajem ljeta u novoj američkoj borbi, ali obećaje i povratak u grad u kojem je sve počelo. Mi ćemo se u Zagreb svakako vratiti. Sad po ugovoru imam sljedećih par mečeva u Americi, ali tamo 2020. je sigurno da će biti još tako minimalno jedna, ako ne i dvije priredbe u Zagrebu i u Hrvatskoj. Grad Zagreb obećao je svu logističku podršku. Osjetio da grad treba stati za tebe, da to organiziramo u gradu, to uvijek imaš bjanko podršku. Dvoranu koju hoćeš ili prostor koji ti bude želio, na otvoreno ili zatvoreno, na ruke gore i na glava je tako gore. I idemo dalje, ne? Prije nego što nastavi dalje, Hrgović će se malo odmoriti, a ova će se pobjeda zasigurno slaviti i na njegovom skorašnjem vjenčanju s dugogodišnjom djevojkom. Poznato je da je borilački sport perjanica Velike Gorice i cijelog Turopolja. Stoga će se ove subote na Trgu doktora Franje Tuđmana održati još jedna noć borilačkih sportova. To nam puno znači zato što možemo pokazati da treniramo, da radimo, da se trudimo, što smo naučili i da drugim ljudima i drugoj djeci prezentiramo naš sport judo. Mislim da je to jedna velika stvar za naš sport i za borilački sport općenito u Velikoj Gorici. Trenutačno u Gorici radi 12 borilačkih klubova, to jest klubova borilačkih sportova, i on je u daljem porastu, kao i udruga koje će raditi borilački sport, pa tako i samih sportaša u borilačkom sportu. 7. put po redu velik broj gledatelja imat će priliku uživati u vrhunskim prezentacijama karatea, boksa, tekvandoa, džuda i hrvanja iz 8 borilačkih klubova. Da je ulaganje u sport ulaganje u mlade ljude, ali i u promociju grada svjesni su i čelnici grada. Zadnjih godina doista smo se postavili jako visoko i pozicionirali kao jedan od najuglednijih gradova koji drži do borilačkih sportova, dvoranskih sportova koji ima dobre uvjete, ali ima i dobre rezultate. I to se zajedno pokazuje kroz sve ove godine koje su iza nas, pokazuje i dobar trend. I sigurno će Velika Gorica biti jedan od zdravih lidera. Grad Velika Gorica zaista u svih ovih godina velike napore ulaže u infrastrukturu, ali ulažemo velike napore povećati izdvajanja za naše klubove kako bi oni mogli imati kvalitetan trenažni proces, a nakon toga se vidi da postižu na brojnim natjecanjima kako na državnoj razini, tako i na međunarodnoj razini i osvajaju medalje za grad Veliku Goricu. Velikogorička noć borilačkih sportova jedna je od najznačajnijih borilačkih manifestacija u Hrvatskoj, zaključili su organizatori.